Saher torta sastojci potrebno je 6 jaja, 150 g maslaca, 200 g šećera, 120 g menaš čokolade, 150 g brašna, 1 manja teglica marmelade od kajsije, 1 kesica vanilin šećera, 1 kesica praška za pecivo za glazuru, 150 g slatke pavlake, 1 kockica maslaca, 1 puna kašika kisele pavlake, 100 g menaš čokolade, 50 g šećera. Priprema penasto, umutiti maslac sa šećerom 100 grama i dodajte vanilin šećer. Dodajte zatim jedno po jedno žumance, pa umutite. Čokoladu otopite i dodajte smesi sa žumancima. Belanca posebno umutite u čvrst sneg sa 100 g šećera i dodajte smesi od čokolade. Brašno prosejte, pomešajte sa praškom za pecivo i polako kašikom dodajte u smesu. Dodajte da se smesa ujednači. Sipajte u nauljen pleh i pecite na 200 stepeni, pecite u donjem delu rerne da ne bi pregorela. Proverite čačkalicom da li je piškota pečena. Piškotu možete podeliti i peći na 2 dela. Pečenu koru izvadite iz rerne i ostavite da se ohladi. Ohlađenu piškotu izvadite pažljivo iz tepsije i presecite na 2 dela, ako ste pekli sve odjednom. Jedan deo vratite u kalup, premažite čemom od kajsije i preklopite drugim delom kore. Premažite i drugi deo odozgo i sa strane. Za glazuru rastopite maslac, odvojite kockicu od pripremljenog za koru, sa slatkom pavlakom i šećerom, sklonite sa strane, dodajte čokoladu da se rastopi, ne sme da provri, umešajte kiselu pavlaku. Premažite tortu glazurom i ostavite da se stegne par sati. Za najnovije recepte kliknite zvonc like i subscribe.